Lijep pozdrav, dobrodošli u još jedan video. Ovdje ćemo riješiti zadatak vezan uz gradivo nizova, točnije uz geometrijski niz. Riješit ćemo zadatak iz godine 2012. sa jesenskog roka mature. Dakle, zadatak glasi: u geometrijskom nizu s pozitivnim članovima prvi član je za 4 manji od drugoga, a treći član je za 5 veći od drugoga. Koliki je kvocijent toga geometrijskoga niza? Dobro, ok, dakle, prije što počnemo rješavati zadatak, možemo se možda na brzinu prisjetiti ovdje, dakle, formule za opći član geometrijskoga niza. Dakle, kako to glasi, iako pretpostavljam da je svima to manje više jasno. Dobro, kaže, evo, na primjer, ako idete od treći član geometrijskog niza po ovoj formuli, to je a1 puta q na, i gore ide 3 minus 1, što je 2. Ako idete sedmi član niza, to je a1 puta q na 6. Ako idete stoti član, to će biti, dakle, a1 puta q na 99. Što radite gore s eksponentom? Dakle, ovisno koji je član niza, smanjite eksponent za 1. Evo, vidite kako to funkcionira. Q je naravno kvocijent, to je dakle količnik sljedbenika i prethodnika, pa možemo krenuti rješavati ovaj zadatak. Kaže, šta imamo? Da je prvi član za 4 manji od drugoga. Ako je on manji od drugog, znači da je drugi veći od njega. To jest, to bi značilo da ako oduzmete drugi član i prvi, dobit ćete 4. Evo, ovo je po nekoj logici, znači ako je prvi za 4 manji od drugoga, drugi je veći, ako oduzmete drugi od prvog, dobijete 4. Također kaže da je treći član za 5 veći od drugoga. Znači treći član je za 5 veći od drugoga, što znači da on veći, to jest ako on za 5 veći od drugog, ako njih dva oduzmemo, dobit ćemo 5 po istoj analogiji kao ovaj prvi dio. Vi naravno možete to složiti na neku drugu priču i tako dalje. Mogli ste recimo ovu prvu rečenicu da je prvi član za 4 manje od drugoga, mogli ste reći ako prvom dodam 4, onda će on biti jednak drugom članu. Evo, to je to. A to je zapravo praktički jedna te ista stvar. Kako god da sastavili, ovdje zapravo ćemo vrlo brzo doći do sustava. Kako do sustava? Pa evo, malo prije smo rekli, dakle, iz ove ovdje formule ćemo mi sada zapravo tu stvari iskoristiti. Evo tu ponovno formule, jel? Na način da što radimo? Pišemo drugi član po formuli općeg člana geometrijskog niza, glasi a1 puta q, i ovo je naravno samo a1 i to je jednako 4. Treći član će biti po istoj formuli a1 puta q na kvadrat minus, a ovaj drugi član je, dakle, ponovno a1 puta q, što je jednako 5. Evo ga, svi imamo sustav sa dvije jednadžbe, dvije nepoznanice, a1 i q. Kako rješavamo, dakle, uvijek sistem na isti način kod geometrijskog niza, jest da izlučimo što možemo. Dakle, očito gore u ovoj prvoj jednadžbi primjećujemo da možemo izlučiti a1, ostane nam u zagradi q minus 1, što je jednako 4, a ovdje dolje vidite možemo izlučiti a1q i ostane nam u zagradi q minus 1, a vidite opet, i to je jednako 5. Evo, pogledajte, dakle, ponovno. Ok, što radimo dalje u ovoj situaciji? Kad se radi ovako sa geometrijskim nizovima, uvijek uzmete i podijelite, dakle, lijevu stranu s lijevom i desnu stranu sa desnom. Dakle, kad podijelite lijevu stranu sa lijevom stranom od ove dvije jednadžbe, dakle, imate a1 što množi q minus 1, a ovdje će biti a1 što množi q i u zagradi q minus 1. Vidite, podijelili smo, dakle, razlomačka crta znači da smo mi to podijelili, a ovdje je 4 deljeno 5, to je 4 kroz 5. Zašto je to dobro? Zato što vidimo da sad pokrati a1 i a1, ove dvije zagrade. Jedino što nam ostane gore 1 i dolje q, to je jednako 4 petine. Ok, sada mi uzmemo ovo tu i unakrsno, dakle, pomnožimo. Kada unakrsno pomnožimo, imamo 4 puta q je 4q, 1 puta 5 je 5, podijelimo sve sa 4 i dobijemo da je q 5, da je q 5 četvrtina. I to nas je zapravo i pitalo u ovoj priči.
Dakle, pitalo je koliki je kvocijent tog geometrijskog niza. Mi znamo da je kvocijent q i q je, kaže, 5 četvrtina. Evo ga, riješili smo ovaj zadatak. Ja se nadam da ovdje sve jasno. Ja vas pozdravljam do idućeg videa.